Šta je šizofrenija, bolest ili Božije davanje? Kao i uvijek, pokušat ću dati drugačije mišljenje iz drugog kuta gledišta. Kao prvo, nisam medicinske struke, ali ću dio o pojmu šizofrenije prenijeti od doktora medicine, a sve drugo bit će moja iskustva iz života sa takvim osobama i spoznaje koje sam prikupio kroz svoj život. Piše Jasmin Ljubunčić, autor teksta koji slijedi, pa uživajte. Šizofrenija je psihička bolest, složeni poremećaj funkcije mozga, koji se sastoji od skupa karakterističnih simptoma. Šizofrenija oboljeloj osobi otežava, iskrivljava ili sasvim onemogućuje razlikovanje stvarnih, realnih od nestvarnih, nerealnih doživljaja ili iskustava. Zbog krivog prepoznavanja stvarnosti, logično razmišljanje gubi svoje uobičajene odrednice i kreće se nama nerazumljivim i nelogičnim kolosijecima. To tako doktori formuliraju. Sam naziv, koji se prilagodio našem pismu i izgovoru, potiče iz starogrčkog jezika i znači nešto poput podjele duše. Evo šta znači psihijatrija. Psihijatrija, grčki psihe, duša, iatreja, liječenje. Dakle, primjećujemo da se govori o duši, a postojanje duše znanost baš i ne priznaje, pa se pitamo šta onda liječi. Ja nadalje pišem kao laik koji analizira pojmove i radnje, a ne kao doktor medicine, da ne bi bilo zabune. Prije nego li krenemo na mistiku same teme, postavit ću par kontraverznih pitanja i primjera. U Hrvatskoj, gdje i sam živim, u školama religija nije odvojena od države, nego se otvoreno miješa u obrazovanje. Imaju predmet vjeronauk i svoje vjeroučitelje koji uče djecu da je čovjek nastao od Boga, a ne evolucijom. U istoj školi, pod obaveznim nastavnim predmetima, imate predmete priroda i društvo i biologiju, a tamo se uči teorija evolucije. Dakle, djeca počinju dobivati kognitivnu disonancu, odnosno prevedeno misaono razmimoilaženje od svega što su kroz život do tada naučili i ono što im u školama nameću. Jedni i drugi žele da usvojite njihovo učenje kao jedino ispravno i što činite tim mladim osobama? Psihički i svjesno uništavate. Za šizofreniju se ne mogu dogovoriti ni za naziv i neki žele da se piše šizofrenija, a neki schizofrenija, a neki samo medicinska šifrovana oznaka, dijagnoze F20. Naravno, ima razni vrsta te bolesti, pa F20 ima tačku, pa još brojeva, što nas sada i ne interesira. Kod šizofrenije se ne zna sa sigurnošću da li je nasljednost uvijek prisutna ili samo do 30%, može ili ne mora biti kao uzrok. Nadalje, razni opijati, a pod opijate ja skupno zovem sva sredstva koja na bilo koji način utječu na psihičko stanje svijesti čovjeka, a opijate dakle i razne hormonalne pripravke i lijekove dajemo ljudima sa šizofrenijom, ne bi li izmijenili njihovo stanje. Stanje? Znate već da je bolest izmijenjeno stanje svijesti, a sada i doktori o šizofreniji ne govore kao bolesti, nego stanju svijesti, jer preko 10% svjetske populacije ima šizofreniju.
Da li je to bolest, stanje svijesti ili zašto onda želite izmijeniti to stanje svijesti? Doktor medicine, endokrinolog i spisatelj Deepak Chopra piše za šizofreničare ovo. Zamislite svoja osjetila, 5 zvaničnih. I zamislite da je to jedna kula u kojoj boravite, jer ste zarobljeni svojim osjetilima. Šizofreničari su ti koji nalaze poklopac na plafonu te kule, otvore ga, izađu vani i vide svijet onakav kakav uistinu je. Dakle, mi ostali smo uskraćeni za te spoznaje. Ali zašto onda šizofreničari šute? Pa ako u crkvi kažu šta vide, reći će im da su opsjednuti ili da su demoni. A psihijatri? Pazite, jednim i drugima ispovijedate svoje najmračnije tajne, a oni su kao stupovi društva. Šta će vam reći psihijatri? Kolokvijalno rečeno, da ste ludi. A vi? Vi ne želite da vas obilježe, da vas osuđuju, pa šutite, zar ne? Poznato? Bune li se ovce? A tko vodi ovce? Čobani. A tko pojede te ovce? Čobani. Dakle, da li vam je malo jasnije? Znate da je psihijatrija dobila svoj zamah u 19. stoljeću, jer tada zamah dobiva industrija, a ljudi se sele u urbana područja u kojima nema previše bogomolja, jer novi bog je novac. Tada opet treba kontrolirati ljude, pa eto ispovijedate se. Kome? Psihijatru. Bravo, eto nas. Na sjevernoameričkom kontinentu prije 10 godina jednog mladića proglasili su šizofreničarom, no roditelji su bili uporni i povezali su se sa jednim južnoameričkim šamanom koji je sa njim radio. Rekao je da ga treba shvatiti jer on svijet vidi puno drugačije i detaljnije nego mi. Nakon rada sa njim, taj mladić je postao ugledni poslovni čovjek koji je nevjerovatno napredno uticao na rad u svom okruženju. Rado bi vam podijelio podatke, ali poveznica je blokirana radi autorskih prava. Idemo dalje. Šizofrenija je kroz povijest ljudskog roda smatrana kao dar od Boga. Providnost. Kao što sam rekao, ti ljudi mogu vidjeti spektre ljudskih osjetila koje mi obični ljudi ne vidimo, a oni vide. Primjer. Mačke i psi vide i čuju bića iz dimenzija koje mi ne vidimo. I da li su psi i mačke ludi? Naravno da ne. U prošlosti ti ljudi su bili proroci i vladari, jer su vidjeli i znali što mi ne možemo. Pitanje je zašto sa tim ljudima ne živimo izvan svijeta, osuda, stigmi? Zašto ih ne slušamo? Recimo, mislite li da vidite sve? Pa zašto koristite rentgen, IC pomagala? Radare, zašto? A ne vidite golim okom ili vašim osjetilima, nego tek kada vidite ili čujete, onda vjerujete. A ljudi sa šizofrenijom su što? Ludi? Osim ako ne vide Majku Božiju u Međugorju. Niste li okrutni i licemjerni? Vidjelice su postale bogate i njima slijepo vjerujete, jer što? Povjerovali ste im na riječ. Koliko od vas je vidjelo Majku Božiju, Boga? Aha, tu smo.
Recite to javno, svećeniku ili psihijatru, ili javno u društvu. Kako ćete proći? Da, tu je problem. Institucije stvaraju vrijednost koje oni kontroliraju. Što mislite, koliko bi trajala farsa oko Majke Božije u Međugorju da su vidjelice rekle da ne idete u crkvu? Što mislite, drugi dan ih ne bi bilo? Gospa je predvidjela pandemiju, rat, zemljotres. Nije ništa od toga. Ali ljudi koji imaju šizofreniju vide ono što postoji, ali nemaju pravo govoriti. Doktori dobivaju novac za prepisane lijekove, društvo i crkva mir, a mi... Skoro milijarda ljudi ima šizofreniju i zašto to ignoriramo? Prihvatimo ih i možemo puno toga naučiti, jer oni vide što vi ne vidite i znaju biti prestrašeni zbog toga, a vi ih stigmatizirate i tako im otežavate život. Ako ste vjernici ili samo dobri i obični ljudi, pokušajte ih shvatiti. Nećete ništa izgubiti, jer za razliku od samozvanih vidjelica, oni od vas ne traže novac, nego vašu pažnju, razumijevanje i ljubav. Bolest je stanje svijesti. Učinite svijest boljom i bolest će postati povijest. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav.